Evo, dragi Elvise, dobar vam dan i dobro nam došli. Vaš se novi roman upravo kuje, sve je definirano, sređuju se još samo detalji prije nego što ga pošaljemo u tisak, pa je to dobar povod za naš susret i par pitanja o knjizi. Dakle, što nam možete reći o romanu i kako to da ste se odlučili pisati o Josipu Rajhelu Kiru? Dakle, roman se zove Gdje je nestao Kir? Čini se vruća tema, bez obzira što je prošlo dosta vremena. Što mogu čitatelji očekivati od tog romana? Nisam čuo do prije 2 godine. Ne znam kako je to moguće, s obzirom da sam obično vrlo osjetljiv za takvu problematiku, za takve događaje. I to me onako zdrmalo kao nekakav teretni vlak. Istog sekunda, zapravo kad sam pročitao rečenicu, prvo tom čovjeku sam zaguglao i znao da ću pisati i raditi nešto o njemu, jer je to zbilja velika tema. I negdje mi se roman odmah otvorio kao zapravo najbolji medij u kom mogu pisati tome. I znao sam da to negdje neće biti dokumentarni roman, nego da ću zapravo jako otići u fikciju, jer mislim da je u nekim stvarima fikcija puno jača od stvarnosti i da ako vas zanima sudbina bilo koje stvarne osobe, da vam se možete pronaći sve o njoj. Mislim da roman daje neku drugu dimenziju i da zapravo povezuje naše vrijeme i to što nama znači sudbina takvog čovjeka danas sa samim događajem. Da, da. Možemo li onda reći da je to roman o heroju i je li herojstvo danas uopće moguće? Pa to je svakako roman o heroju. Mislim da je to roman o neželjenom heroju. To je ono što, koliko god je negdje ta žrtva bila, pa čak i uzaludna, jer pa ta je nažalost ipak bilo, tako je i to herojstvo jedne vrlo sudbine koja je zapravo neobična za jednog heroja. Dakle, imamo jako puno poželjnih heroja, heroja koji su pobjedili u nekoj bici, isprašili, ne znam, Turke, Mađare, Srbe ili koga je već trebalo. Imamo heroja koji su stradali od tuđinske ruke. Ovo je jedan neželjeni heroj, heroj koji je stradao zapravo od naše ruke. A apsurdno je to što je taj čovjek, s druge strane, možda najbliži nekom temelju na kom počiva ova zajednica, a to je recimo taj neki kršćanski obrazac, jel? Kojega kao mi svi živimo više manje, bez obzira da li smo aktivni vjernici ili ne, ali to je nekakva moralna struktura iz koje smo izgrađeni. Dakle, mogu reći da je taj čovjek možda najbliži takvoj slici. I s druge strane je opet na neki način prezren i odbačen kao heroj. Da. Dobro, ovako, moje sljedeće pitanje bi bilo da zapravo u romanu imate dvije fabularne linije, obično u pripovijedanju teku one paralelno, ili jedna ide prema drugoj, no kod vas jedna ide prema njihovoj točki susreta, dakle prema tom događaju, a druga od njega. Zašto ste se odlučili za tako neobično pripovijedanje? Pa razmišljao sam o tome kako zapravo tretirati vrijeme u takvom jednom slijedu zbivanja. To jest, mislim da kad se radi o nekom jakom, krupnom događaju, da vrijeme i prostor su naprosto drukčiji, prije i poslije. Josip Kir zna da će biti ubijen, njegovo vrijeme prije događaja protiče strahovitom brzinom, rubovi su jako oštri, međutim, u toj brzini zapravo čovjek više ne zna gdje će se porezati, jer se stvari zamagljuju. On negdje ima potrebu, naravno, to vrijeme zaustaviti, ali ono se ne da. Tako da to na neki način jako utječe uopće na njegov profil, na to o čemu on razmišlja, na ta nekakva potonuća i skliznuća iz realiteta koja mu se događaju. A s druge strane, sam ubojica nakon događaja ima potrebu naravno ubrzati to vrijeme i što prije se maknu to događaja, ali vrijeme usporava i ne da se. I to mi je recimo bilo jako zanimljivo, taj odnos događaj, prostor, vrijeme, na koji način to utječe zapravo na ta dva lika. Da, meni se isto čini da se upravo odmak od tog uobičajenog u pripovijedanju je jedna dodatna vrijednost romanu i da je to u svakom slučaju i dinamičnije i dobar odabir.
I evo za kraj pitanje, što zapravo očekujete, kakve reakcije u javnosti o tom romanu Gdje je nestao Kir? Pa ja s jedne strane ne očekujem ništa. Nemam nikakve očekivanja, s druge strane znam da mogu očekivati svašta. Prema tome vjerujem da će biti ljudi koji zapravo će napadat roman bez da su ga pročitali, vjerujem da će biti ljudi koji će a priori pristajati uz to i u samu ideju. Dakle, da li će taj roman dobiti nekakvu jasnu kritičku nekakvu percepciju, recimo, ne znam, nadam se da hoće, ali ono čemu se ja nadam negdje se možda čak ne tiče vremena danas, pa čak možda ni vremena sutra, zapravo se nadam da će to ime tog čovjeka, tog Josipa Rajkl-Kira, Josipa Tvrtka Rajkl-Kira, steći neko mjesto na toj našoj top listi heroja koje mu pripada, na koje su danas, nažalost, i neki ljudi koji ima tu zbilja nije mjesto, dakle, od, ne znam, vrlo sumnjivih osobnosti do dokazanih zločinaca i tako dalje. Dakle, mislim da taj čovjek, unatoč toj nevjerojatnoj i apsurdnoj situaciji da je zapravo ubijen od bratske ruke i iz toga stvara neku nelagodu, jer se moramo negdje pogledati u ogledalo i zapitati se zašto se to dogodilo i kako je to moguće. Mislim da taj čovjek zaslužuje to mjesto i nadam se da će možda nekako, ne sadašnje, da će neka generacija znati pravednije postupiti prema njemu i zapravo razumijet neku vrijednost koju takva jedna žrtva nosi sa sobom. Mirotvorci su često ljudi koji stradaju zapravo od bratske ruke. No, to smo vidjeli na puno primjera i zbog toga su na neki način često i neželjeni heroji. Pa evo, ja se nadam da će ovim romanom negdje u nekom trenutku ta nepravda koju mislim da je u nekoj percepciji napravljena Josipu Kiru i nakon smrti, zato što smo ga na neki način kao društvo odbacili kao tog heroja, biti ispravljena. Da, lijepo. Hvala vam puno na dolasku, na razgovoru, a romanu Sretan put do čitatelja. Hvala vam.